Dragi moji, pozdrav, dobar dan i selam aleikum. Evo, kao što vidite, hrvatski proizvodi, sad ću vam i ja pokazati. Ali, prije nego što ja vam pokažem sve, hoću da vas podsjetim. Sjećate se kad je Ivan Pernar govorio da Hrvatska ne samo da nije uspjela osvojiti tržišta u Europskoj uniji, nego čak je dobrim dijelom izgubila i svoje, što je uistinu. Ali, koliko Hrvatska izvozi svojih proizvoda u zemlje Europske unije? Evo, recimo ovdje u Italiji sad, ja ne znam kakva je situacija u Njemačkoj, kakva je situacija u Francuskoj, Španiji i tako dalje. Ali evo da vam pokažem šta od hrvatskih proizvoda, tih prehrambenih proizvoda, možete naći ovdje u Italiji. Evo, zamislite, sveti ga je to narode sića, gledajte, evo, i evo, eto, sila hrvatskih proizvoda ovdje u Italiji. A kad vi uđete recimo u hrvatske prodavnice, uđete recimo i u Lidl u Hrvatskoj, uđete i ostale, uđete u Plodine, uđete u Kaufland, velika većina su strani proizvodi, zar ne? Zar nije tako? Znači, Ivan Pernar je bio u pravu. Gledajte i sljedeći video, toliko. I evo još narode od hrvatskih proizvoda šta se može naći ovdje u zemljama, ovdje u Italiji. U samo ovome supermarketu nisam uspio naći druge supermarkete. Evo, pogledajte. Eto, sve je to, sve ovo narode sića što Hrvatska izvozi u zemlje Europske unije. I najzadnju što ću vam pokazati je teta Vegeta koju smo poznavali svi i znamo je još uvijek. Eto toliko, dragi moji, pa puno pozdrava, selam aleikum.